U Bratuncu se danas obilježava 30 godina od stradanja Srba u Srednjem Podrinju i Birču. Kako protiče obilježavanje, reći će nam Samir Kahrović koji se nalazi u Bratuncu. Dobar dan iz Bratunca, ja se javljam sa glavnog gradskog trga gdje će za nekoliko minuta početi onaj dio kulturno-umjetničkog obilježavanja 30-godišnjice stradanja Srba Srednjeg Podrinja. Inače, ovo memorijalno obilježavanje 30-godišnjice stradanja srpskih vojnika i civila u Srednjem Podrinju započeto je jutros u crkvi Uspenja Presvete Bogorodice u Bratuncu služenjem arhijereske liturgije koju su predvodili mitropolite Dabrobosanske i Hrizostom i patrijar Srpske pravoslavne crkve Porfirije. Nakon liturgije organizovana je litija od crkve u Bratuncu do gradskog, odnosno vojničkog groblja, gdje je parastos služio patrijar Srpske pravoslavne crkve Porfirije. On je u obraćanju vjernicima i okupljenim građanima posebno naglasio te biblijske poruke, dakle ljubavi i mira među građanima i narodima. Kazao je između ostalog da su i jedan i drugi narod, i srpski i bošnjački narod, pretrpjeli teške ožiljke tokom ratova 90. godina i pozvao vjernike da ne sude strogo jedni prema drugima, odnosno da sude prije svega srcem, te da od Bošnjaka i od Srba zavisi kakva će im biti zajednička budućnost. Očito je da su ove poruke imale snažan odjek među okupljenim građanima i vjernicima, pa predlažem da poslušamo i dio njihovih izjava. 8 Šaraca je poginulo, 11 Marinkovića, to je 19. Supruga mi je iz Kravice, svi su je poginuli. Šta reći? Moramo ići dalje, moramo živjeti zajedno. Teško je to sažeti posle 30 godina kako čovjek doživljava. U svakom slučaju jave se i sjećanja sa taj period, ali ovo bi trebalo, znači dani kazivanje patrijarha treba da bude put za otrežnjenje i za zdravo i logično razmišljanje. Programu memorijalnom obilježavanja 30-godišnjice stradanja Srba Srednjeg Podrinja prisustvuju i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, delegacija vlade Republike Srpske na čelu sa premijerom Viškovićem, delegacija susjedne Republike Srbije i nešto više od 1000 građana. Ove delegacije su položile vijence i cvijeće na vojničkom groblju, a kako sam kazao na početku, upravo u ovim trenucima treba početi umjetnički dio tog memorijalnog obilježavanja 30-godišnjice stradanja Srba Srednjeg Podrinja. Mi se naravno sa više detalja o današnjim događajima i dešavanjima u Bratuncu i pripremamo izvještaje za naše naredne emisije. Toliko što se sada.